Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se Moja bajka. Svrha je ispričati ili prepričati priču koristeći mimiku, blebetanje i riječi. Ova vježba povećava vaše samopouzdanje i sposobnost nastupa pred drugima. Obogaćuje vaš fizički i vokalni način izražavanja, vašu sposobnost slušanja i reakciju, te trenira vašu koncentraciju i pamćenje. Postajete bolji u vizualizaciji i korištenju mašte, te se povećava vaša kreativnost. Vježba se sastoji od 4 koraka koji se mogu obaviti u cjelini ili postepeno od 1. do 4. koraka. Jedan od polaznika ostatku grupe priča priču koju je sam osmislio, koristeći prvenstveno mimiku u pojedinačnim dijelovima, zatim mimiku prema određenom slijedu, zatim blebetanje i u 4. koraku riječi. Grupa zatim mora rekreirati priču pripovjedača koja kulminira u pričanju njihove verzije priče vlastitim riječima. Pojedinačne verzije priče u 4. koraku mogu se prilično razlikovati od izvorne verzije, što je potpuno u redu. Cilj vježbe nije ispravno pogoditi izvornu priču. Glavna svrha je da svaki polaznik preuzme kontrolu nad svojom verzijom priče i da u tom procesu svatko razvija svoje načine izražavanja. Detaljne upute za ovu vježbu potražite u pisanom priručniku. Tamo ćete pronaći svaki korak objašnjen u detaljima te ilustriran inspirativnim video primjerima. Vježba vam omogućuje razumijevanje i uvid u dramu dobre priče, u važnost timskog rada, osnovne sposobnosti za suočavanje s drugima, te vam pruža uvid i u vrijednost vaše fizičke inteligencije i bogatstva izražavanja. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više video zapisa i prijavite se na web stranicu Art School.